50-ak mališana iz Trebinja danas je po prvi put sjelo u male klupe. Prvo odvajanje podjednako je bilo teško i roditeljima i mališanima koji su pustili i po neku suzu. Ipak, nakon upoznavanja sa vaspitačima i novim drugarima, sve je došlo na svoje mjesto. Sergej, da nam kažeš kako je tebi danas u školici ovdje prvi dan? Odlično. Smatram da je ovo dobro što se organizuje kako za ostalu djecu, tako i za moju, da će ih ovo pripremiti za polazak u školu. Djeca su raspoređena u dva objekta u Bregovima i Gorici. Ono što je najvažnije jeste da je ovaj program na području našeg grada u potpunosti besplatan. U drugim lokalnim samoupravama u kojima je vladalo veće interesovanje u odnosu na broj mjesta koje je planiralo resorno ministarstvo, roditelji će dijelom finansirati boravak djece. Period traje 3 mjeseca, znači od 1. marta do 31. maja mjeseca. Svaki dan, znači, imaju period od u ovome objektu od 1 sat do 4 sata popodne, a u objektu Gorica od 9 do 12. Djeci će na raspolaganju biti učila i didaktički materijali što će im omogućiti da se na adekvatan način pripreme za polazak u školu. Ovo je neki njihov prvi susret sa učiteljicom, sa malom školom i sa nekim, da kažemo tako, nekim mini obavezama koje će oni imati ova 3 mjeseca. To je inače skraćeni program koji djeca koji idu u redovne grupe idu godinu dana po tom programu, a ovdje to skraćeno i sažeto u ta 3 mjeseca. Iako je to skraćeni program, opet su obuhvaćena sva 4 aspekta razvoja ličnosti, socijalno-emocionalni, fizički, intelektualni i razvoj govora, jezika i stvaralaštva. Primarni cilj ovog programa jeste socijalizacija djece. Mališani koji već borave u vrtićima pripremaju se za polazak u školu u redovnim grupama.